Ono čim se sad bavimo je dinamika relativnog kretanja. Znači za ovaj dio vam treba drugi Newtonov zakon u obliku kakvim se primjenjuje za ovo i zakon o održanju kinetičke energije i rada. Pa krenut ćemo od drugog Newtonovog zakona koji ima oblik m puta a je jednako f. To je ono što smo do sad mi koristili. E sad ovdje ubrzanje ko ubrzanje, u kontekstu složenog kretanja sastoji se iz relativnog, prijenosnog kretanja i Coriolisovog kretanja, odnosno ubrzanja. Coriolisovo ubrzanje se javlja uslijed promjene pravca relativne brzine. Kad se tijelo kreće, ono što mi promatramo, gdje tražimo apsolutnu vrijednost ubrzanja, je ono tijelo koje vrši relativno kretanje. I s obzirom na to, drugi Newtonov zakon može sada se napiše u ovom obliku, da na lijevoj strani ostane m puta ar, a na desnoj strani će ostati sve one sile koje smo imali do sad i prelazi m puta ap minus m puta a kor. E sad, ovo kad imate umnožak mase i ubrzanje, to su masene ili inercijalne sile, pa je ovo prijenosna inercijalna, a ovo ovdje Coriolisova inercijalna sila. Šta trebate ovome znati? Pa prvo da f prijenosno inercijalno vektorski je minus m puta a prijenosno. Ovo znači da ova sila ima intenzitet kad se pomnoži intenziteti mase i prijenosnog ubrzanja. Pravac je na istom pravcu kao prijenosno ubrzanje, samo ima suprotan smjer. To znači kad odredite prijenosno ubrzanje, koje primjera radi može ovako da ide, f prijenosno inercijalno ima samo suprotan smjer. I mi to isprekidano crtamo. E sad, kad imate rotaciju oko stalne ose, primjera radi, ovo a prijenosno će imati dvije komponente, tangencijalnu i imat će normalnu komponentu. I onda ovdje uvijek bolje razdvojiti i f prijenosno inercijalno na normalnu komponentu i ovdje na tangencijalnu komponentu. Znači samo kontra. I to je to. Nadalje, ono što smo još ovdje pomenuli, f Coriolisovo inercijalno, ono ovdje ima smjer m puta a kor. Nađe se Coriolisovo ubrzanje i samo suprotan smjer od njega se ucrta Coriolisovo inercijalno što se tiče Coriolisovog ubrzanja. Ono je jednako dvostrukom vektorskom umnošku između omega p i vr. Omega p je ono koje uzrokuje promjenu pravca vr-a i onda intenzitet vr-a utiče koliko će se također mijenjati. E sad ovdje pravilo desne ruke, znači uvijek četiri prsta desne ruke stavite duž prvog člana vektorskom umnošku, dlan okrenut prema drugom i onda kad zatvorite ruku, palac pokazuje smjer i pravac Coriolisovog ubrzanja. I ovdje vektorski bi bio intenzitet 2 omega p vr sinus ugla između ova dva vektora. I to je što se tiče tih nekih osnova. Sad drugi Newtonov zakon dobija oblik da imate sve one sile koje ste do sad imali i plus ovdje ide f prijenosno inercijalno i plus f Coriolisovo inercijalno. Znači, novitet je ovdje što se dodaju ove dvije sile. Na lijevoj strani je relativno ubrzanje. To je ona naša jednačina 1 uvijek. Sad što se tiče zakona o održanju kinetičke energije, mi smo njega dobijali tako što ovo projektujemo na neki tangencijalni pravac kretanja. To je relativno, i onda ovdje dvr po dt. To ako proširimo sa ds po ds, ovdje dobijamo. Znači ovo je ds vezano za relativno kretanje, sad vr, vamo će biti f tau i plus
F prijenosno inercijalno tau. F Coriolisovo inercijalno, s obzirom da ovdje je vezano za omega P i VR, ako mi projektujemo na neki tangencijalni pravac ovo, a Coriolisovo, ono je okomito na ova dva vektora, prema tome okomito je na vektor VR. Ako je okomito na vektor VR, to znači da, primjer radi, ako VR ide ovako, omega P ovako, pravilo desne ruke kaže da unutar crte, znači ide ovako, a kor. Znači, ako je ovo omega P ovdje, ovo je pod 90 stepeni i ovo je pod 90 stepeni. To znači da A Coriolisovo, prema tome i F Coriolisovo inercijalno, koje bi bilo samo suprotnog smjera ovdje, nikako ne može da se projektuje, odnosno projekcija na VR ili ta tangencijalni pravac koji je uvijek za određeni trenutak pravac brzine, je jednako nuli, tako da ono ovdje ne postoji. Sad kad se ovo razvoji, mi dobijamo mvr dvr, da je jednako f tau, znači rezultujući vektor na taj pravac ds i plus f prijenosno inercijalno tau ds. Ovo se sad integrali, integrali, ovdje integralimo i dobijemo zakon o održavanju kinetičke energije, gdje imamo kinetičku na kraju, minus kinetičku na početku kretanja, i to relativnog kretanja, da je jednako sumi svih radova uslijed ove rezultujuće sile, i plus rad F prijenosno inercijalno. I znači ovdje ono što je razlika, pored na lijevoj strani imamo kinetičke relativno kretanja, na desnoj se dodaje AF prijenosno inercijalno. Što se tiče ove komponente, njen rad se računa tako što uzmete fp tau inercijalno ds od s0 do s1. E sad ovdje ima varijacija, pošto ona, sad ako je ovo pravac, ovo je sila f prijenosa inercijalno, projektujete ovdje pod nekim uglom fi i onda ovdje integralite. I to je što se tiče nekih osnova koje trebamo znati za zakon za dinamiku relativnog kretanja. Znači, na kraju se sve svede na MAR, da je jednako suma svih sila koje djeluju na tijelo, plus F prijenosno inercijalno i plus F Coriolisovo inercijalno. D'Alemberov princip bi ovo prebacio na desnu stranu i imamo MVR1 na kvadrat kroz 2 minus mvr 0 na kvadrat kroz 2, da je jednako a f ukupno, znači suma svih radova koje tijelo vrši tokom kretanja, i plus rad f prijenosno inercijalno. Ovaj rad može i nekad negativan biti ako je f prijenosno inercijalno suprotnog smjera od projekcije vr. I sad što se tiče primjera, uradit ćemo zadatak 10 na stranici 181. Evo ga ovdje, i ovdje kaže kojom brzinom V je 0. Znači zadatak 10, stranica 181, kojom početnom brzinom. U odnosu na ploču, u odnosu na ploču znači da je relativna brzina, treba ubaciti kuglicu m, mase malo m. U kružni žlijep urezanu ploču koja se obrće konstantnom ugaonom brzinom omega. Znači omega je konstanta. Oko vertikalne ose
da bi pritisak kuglice na ploču tački D bio jednak dvostrukoj težini kuglice. Trijenje zanemariti. Da bi pritisak kuglice u tački D bio jednak dvostrukoj težini. Znači ND je jednako 2mg. I sad slika, evo je ovdje, to je 110. Trijenje zanemarujemo. I onda dobijamo sljedeće. Znači, to je naš zadatak i slika koju mi treba da analiziramo. Znači, pritisak kuglice u tački D je 2mg, to je vezano za silu, što znači da je nešto vezano za direktni problem dinamike, mada kad imate ovdje ND, a za nešto vam treba brzina uvijek, možete to povezati sa normalnim ubrzanjem gdje imate Vr na kvadrat, da je radijus krivine ovdje R. Znači stranica ove kvadratne ploče R, što znači da je ova dužina R i ova ovdje dužina da je R. Znači ovo dvoje treba uvijek povezati, ovdje je to brzina tačke D. Mi treba da odredimo ovu početnu brzinu V0. S obzirom da se traže brzine, to odmah asocira da treba koristiti zakon o održavanju kinetičke energije i rada, pa hajmo ga postaviti. I imamo MVR d na kvadrat kroz 2. Znači, to je naš krajnji trenutak i kinetička energija u tom položaju, jer nam je nd dato i to je ta poveznica. Minus mvr0 na kvadrat kroz 2. Ovo je ono što nas interesuje ovdje, da je jednako sumi svih radova. Sad što se tiče radova, idemo redom. AMG imamo ako imamo razliku geodetske visine. Znači ovo ovdje tijelo će sa ovog položaja otići na veći položaj, pa imamo AMG plus, oprugu nemamo ovdje, trenje nemamo, to je kazano. Znači ovdje trenje zanemariti. I dalje šta je, može još biti, neka vanjska sila, ta ne postoji. E, imamo AF prijenosno inercijalno. I onda ovdje ono što mi treba da odredimo, da nađemo Vr0, brzina u tački D, AMG i AF prijenosno inercijalno. Obzirom se traži to Vrd, hajmo prvo njega naći, idemo s lijeve strane pa nadalje, ND je 2mg, pa hajmo povezati s tim. Znači imamo silu datu tački D, ovdje sila u kontekstu reakcije podloge, ona je uvijek duž radijusa rotacije i ona će djelovati ovako. E sad, što se tiče radijusa rotacije ovdje, imamo prijenosno kretanje, ono je rotacija ploče, jer ploča nosi ovu kuglicu kada se kreće po žlijebu, rotacija ploče oko set ose. I to je znači prijenosno kretanje, relativno kretanje je ovdje kretanje kuglice po žlijebu. Pošto je ovdje žlijeb kružnog oblika, to je rotacija kuglice C, M oko, i sad centar ovog ovdje žlijeba je tački A i to je oko A ili ose koja je okomita na tačku A i prolazi kroz tu tačku. I prema tome ovdje naš radijus rotacije za ovaj ovdje položaj NM bi išlo ovako. Znači duž ovog radijusa ili normala na kružnicu kretanja. Ili kakav god je oblik, kako je parabola, nađe se u tom momentu tangenta i okomita na tangentu je ova reakcija ND. Dalje ono što mi imamo ovdje, pa ćemo ucrtati, znači na kraju ove ploče, je MG, to je od sila. I sad ovdje možemo pisati drugi Newtonov zakon, M puta A relativno, da je jednako, imamo ND, ovo možemo staviti za tačku D, plus MG, plus, šta imamo dalje ovdje? Prijenosno kretanje, rotacija ploče oko ose C i ta rotacija je uzrokovana od omega, pa ovdje A prijenosno će biti A prijenosno normalno
Znači ovo vektorski ovako možete pisati i plus tangencijalno. Ovo tangencijalno je jednako nuli zato što je ono epsilon puta udaljenost neka. Sad ta udaljenost za bilo koji trenutak je ova ovdje udaljenost. I ovdje možemo kao epsilon označiti, mada ovdje imamo dato. Ovo je ovdje r, pa je ovo ovdje r sinus fi. Ako ovdje dodamo sad epsilon osu, ova udaljenost može se i sa y označiti. I ovo je epsilon puta y, epsilon je nula, jer je omega konstanta, a epsilon je d omega po dt. I onda nama ovdje ostaje prijenosno normalno, ono je omega na kvadrat, jer je to dato, puta ovo y rastojanje. I onda ovdje imamo plus f prijenosno inercijalno. I imamo još f koriolčevo inercijalno, ovo za točku D. Plus f koriolčevo inercijalno. Hajmo ovo prijenosno normalno ucrtat. Ono uvijek ide prema centru rotacije, najkraće rastojanje. Najkraće rastojanje da naše osi cvjeta od ove tačke je ovaj ovdje pravac koji spaja i to je ovdje, znači A prijenosno normalno i to je nam u suštini ukupno A prijenosno. Nećemo normalno pisati ništa drugo i ovdje je ovo A prijenosno. E sad kontra ovome ide F prijenosno inercijalno. Za tačku D. Šta ovdje još možemo da ucrtamo? Možemo A relativno normalno. Znači ovo je naš radijus rotacije. A relativno normalno za ovaj položaj ide prema C rotacije. To je tačka A. I možemo, znači ovdje A relativno normalno. I ovdje tangencijalna komponenta. Tangenta na putanju. I to bi bilo A relativno tangencijalno. Tački D. I ovdje čak može da se još doda VR, D bi ovako išlo. Uvijek tangenta na putanju. E sad, za bilo koji položaj ovdje, pošto učimo, onda možemo nacrtati više toga. To je ta neka, neki pravac koji je kao tangenta ovdje. I sad ovdje naznačimo da je to okomito. I onda ovdje bi išlo A relativno tangencijalno. Ovdje možemo F prijenosno još inercijalno ucrtati. Ove slike je potrebno uvijek što veće crtati jer bude jako puno komponenti. I nama ovo je ovdje jednačina 1 uglavnom. E sad trebamo F koriolsovo inercijalno naći. Da vidimo šta je s njim. F koriolsovo inercijalno, ono je jednako m puta a kor. I to je intenzitet kad pišete vektor ovdje minus morate napisati. A kor je dvostruki vektorski umnožak između omega p i vr. E sad ovo omega p, pošto omega ide vamo, pravilo desne ruke, kad se zavrti, palac će ići prema gore. Znači ovdje sad, ako bi uzeli ruku, i zavrtili ovako, znači to su prstići, ovdje palac bi pokazao prema gore. Znači to bi nokti došli, uvijek jedan prema unutra, odnosno oko ovo se vrti, i ovo je naše omega p ovdje. I ono dođe duž ovog ovdje pravca. Ajmo malo to podebljati. I to je naše omega p ili omega. Sad ćemo ovdje naznačiti da je to omega p u suštini. To je naš pravac omega p. E sad za bilo koji slučaj ovdje uvijek je dobro da se ono prebaci gdje vi ucrtavate ove komponente i to je omega prijenosno. A ovdje bi imali mi VR
Sad za ovaj ovdje položaj omega prijenosno bi išlo ovako prema gore. Znači ono ovdje u ovom položaju samo paralelno se prebaci zbog lakšeg crtanja. E sad ćemo jednako A koriolsovo, odnosno pravac i smjer. Odnosno, hajmo prvo da vidimo računu ćemo jednako. Za ovaj ovdje položaj, odnosno za bilo koji položaj, to je omega p puta vr i puta sinus ugla između ova dva vektora. Znači ovdje imamo vr i ugao između ova dva vektora, ovdje imamo fi, pa evo ovdje c tuga, ovdje isto fi, e ovdje sad 90 minus fi, a ovdje možemo fi ucrtati jer ćemo ovo možda f prenos inercijalno projektovati. I sad je ovdje sinus 90 minus fi, evo ga vr, evo ga omega p, i za bilo koji položaj je 90 minus fi jer je ugao fi promjenjiv. E sad, za tačku d, a kor je jednako 2 omega, to je omega p, puta vr i sinus, odnosno ide ovdje sad kosinus, jer je sinus 90 minus fi kosinus fi, i fi kad tijelo dođe u tačku d, ono ovdje bude pod 90 stepeni. I ovo je ovdje onda 0 i prema tome Coriolisovo je 0, što znači u jednačini 1 za tačku d, ovo je 0. Dalje, kako se to moglo zaključiti? Pa ovdje su paralelna ova dva vektora, što znači da je ugao između njih 0 stepeni, pa sinus od 0 za ovaj položaj je 0. I onda imamo jednačinu 1 definisanu, sad nju možemo projektovati. Jednačina 1 paralelno na ND. Ili, pošto tražimo VRD, možemo paralelno na A relativno normalno. I onda ovdje dobijamo M puta A relativno normalno. Znači, to je lijeva ovdje strana. U tački D je jednako A relativno normalno ide prema lijevo, ND također. Pa će ići ovdje plus ND. MG je okomito, znači ide ovako. I imamo još f prenos inercijalno, ono je negativan smjer, ide prema vam. I ovdje sad minus f prenosno inercijalno. I onda iz ovoga slijedi m vrd na kvadrat kroz r, to je radijus krivine, jednako nd, to je 2mg. Ide minus f prenosno inercijalno, ono je ovdje jednako fp inercijalno m puta a prenosno, a to je ovdje jednako m puta omega na kvadrat puta y. Sad za tačku d ova udaljenost y dobija vrijednost čisto r, ili ovdje sinus od 90, to je 1 puta r, to je r, i onda je ovdje m omega na kvadrat puta r. I sad možemo vrd izraziti. Vrd na kvadrat je jednako ove m-ove. Možemo kratiti svugdje. To će biti 2rg minus omega na kvadrat r na kvadrat. I onda smo našli brzinu na kraju kretanja. Dalje ovdje imamo amg, znači ovo smo našli. Amg, ono je plus minus, pošto tijelo ide uzbrdo gore, to je minus mg. I sad vertikalna udaljenost od tačke B do tačke D je dužina BA, pošto je ovo kvadratna ploča, to je dužina R. I onda ovdje pišemo R. AF prenosno inercijalno, još ostaje, ono je jednako integral. Ovdje F prenosno inercijalno za bilo koji trenutak m omega na kvadrat y. I to je ovaj pravac. E sad, i ovdje ako na ovaj pravac sjeli, ostaje i smjer, ostaje d, možete ostaviti dy ovdje. Ako mi mijenja kojim slučajem smjer, onda to ne smijete raditi, nego morate uzeti u obzir
tu varijablu promijene. Za ovaj neki slučaj bi bio ugao fi ili s ili tako dalje. I onda ovdje vidimo da pravac ostaje, samo se intenzitet mijenja u funkciju od y, i onda ovdje možemo da je y se mijenja od 0 kad dođe do kraja ploče je r. I onda ovdje dobijamo m omega na kvadrat y na kvadrat kroz 2, to će biti r na kvadrat sa 2. I onda smo našli i ovo. I sad možemo uvrstiti ovo našu jednačinu sve. I to je m pola 2r g minus omega na kvadrat r na kvadrat minus mvr 0 na kvadrat sa 2, da je jednako amg minus mgr i plus m omega na kvadrat r na kvadrat kroz 2. I sad samo treba vr 0 izraziti, ovo možemo kratiti. Ovdje 2, 2 je 2 kratimo i onda ovdje dvojku dodamo. I vr 0 na kvadrat je jednako, ono priđe na desnu stranu, ovo sve sa desne na lijevo, imamo ovdje 2rg minus 2rg kad ode na lijevo je 4gr ili rg. Ovdje imamo minus, ovdje je plus, kad pređe na lijevu stranu to je minus 2 omega na kvadrat r na kvadrat. I to je naše rješenje. Sad ovdje vr 0 je 4rg minus 2 omega na kvadrat r na kvadrat. I to sve korijen odnosno na jednu polovinu. I to je naše rješenje ovdje. E sad, ovdje mala napomena. Što se tiče samog rada. Ako ovdje f prenosno inercijalno izrazimo preko onog izraza da je to m puta a prijenosno smo mogli izraziti kao omega na kvadrat puta r sinus fi. Znači to je ono y naše bilo. Sad ako mi pravimo ovdje integral m omega na kvadrat r, ovdje ide sinus fi i imamo ds. To je neka osnova. S tim za ds kad koristite, ovo mora biti projektovano na tangencijalni pravac. E sad, taj tangencijalni pravac kad se f prenosno inercijalno projektuje, ovdje ide još kosinus ugla fi. I onda mi imamo ovdje da je promjena u funkciji od fi, što znači ds ne može da ostane, ali ds kao elementarna promjena luka je jednaka r d fi. Ili s je jednako r puta fi, kad diferencirate r je konstanta, ovo samo d dobije. I onda ono što smo mi ovdje sad dobili, ovo ide od 0 do pi pola. Mi dobijamo da je rad, da se može izračunati na ovaj način. I to ovdje imamo sinus fi, kosinus fi. Ovdje imamo r d fi, ovdje možemo samo kvadrat pisati. I to je d fi. Sad sinus fi, kosinus fi, to možemo napisati kao jedna polovina sinus 2 fi. Ovdje ide od 0 do pi pola. I onda a f prenosno inercijalno je jednako m omega na kvadrat r na kvadrat sa 2. Integralno sinus 2 fi bi bila neka smjena. I onda ovdje bi išlo jedna polovina. Znači 2 fi je neko k, to imamo 2 d fi je dk i onda 2 ode tamo, to je dk kroz 2, to ovdje ide. Integral od sinusa je ovdje minus, ali hajmo to samo napisati kao sporadično i dobijamo minus kosinus 2 fi u granicama od 0 do pi pola. Da ne bi minus ostao, mi ćemo samo granice okrenuti, to je od pi pola do 0. I onda ovdje dobijamo m omega na kvadrat, r na kvadrat sa 2. I hajmo sračunati ovo. Jedna polovina. Kosinus od 2 puta 0. To je kosinus od 0, to je 1. I ide minus kosinus od 2 puta pi pola, to je kosinus 180, to je minus 1. Pa je ovdje sa ovim minusom plus, imamo jedinicu i onda je ovo 2, 2 i to se krati ovdje samo puta 1. I onda se dobija isti rezultat.
odnosno ovo što radite kad na tangencijalni pravac projektujete. Znači ako imate ovako neki luk, imate sad ovdje tu komponentu sile F, vamo negdje je centar rotacije A ovdje ili O, nije ni bitno. I sad kad vi ovo hoćete ovdje da projektujete, vi dobijete neku komponentu tangencijalnu, iako je tangenta, a ovo je kružnica, onda ona uvijek ta sila okomita na ovaj radijus R. I sad kad ovdje vidite d fi ovim integralima i to, ništa drugo niste uradili, nego ste sad momenat uzeli ove sile f tau oko tačke A. I čemu je on jednak? To je f tau puta r. Samo ovdje imamo ugao fi, to bi bilo f kosinus fi. I sad vi uvijek možete rad izračunati usjed momenta, to je znači ova sila, odnosno taj moment, d fi ide od fi 0 do fi 1 ovdje. I to je ono što smo mi uradili. Znači ovdje kad projektujete ovu silu, vi dobijete to ds. Kad prebacite r d fi, onda ste iskopali ovo ovdje r koje uđe u moment. I to je ovo ovdje r. I onda se ovdje dobije, znači, f kosinus fi puta r d fi. Integral ide od fi 0 do fi 1. I to je ovaj zadatak i kako se on radi, kako se ovi radovi računaju za određene slučajeve. Ali najlakše je kad imate ovaj pravac i onda ako drži ovaj pravac, to ide tako. Ono što je problem, na primjer, trenje kad imate, ono je kontra i ono konstantno mijenja pravac kad je kružna putanja, ali uvijek ima osobinu da je tangenta. I onda ovdje kad idete ds, ako dobijete kojim slučajem da je ovo funkcija od ugla fi, onda ovo samo se prešaltate r d fi, ovo je r puta f mi ovdje uvijek ovako stoji, ništa nije drugo nego moment koji ide kontra usjet te sile trenja. I to je to.